Teško je danas zamisliti Zagreb u takvoj tišini, ali 12. kolovoza 1928. sve je utihnulo. Na svoje posljednje počivalište ispraćen je Stjepan Radić. Više od 150.000 ljudi izašlo je na ulice. Povorka je krenula od Hrvatskog seljačkog doma, preko Zrinjevca, Jelačićevog trga i Jurišićeve, sve do Mirogoja. Uz ljes su hodali seljaci u nošnjama, stranački kolege, prijatelji, obitelj. Tramvaji su stali, dućani su ostali zatvoreni. Svatko je imao razlog da zastane toga dana. 2 mjeseca ranije, u Beogradskoj narodnoj skupštini, na Radića je pucao Puniša Račić. Iako se činilo da se oporavlja, Radić je 8. kolovoza preminuo od posljedica rana. U fundusu Hrvatskog povijesnog muzeja čuvamo fotografije toga dana. Radić je zagovarao prava seljaka, slobodu i ravnopravnost. Ostao je simbol otpora i narodnog dostojanstva. Zato ni ne čudi da je njegov sprovod ostao zapamćen kao najveći u povijesti Hrvatske.